danas imamo gradsko vijeće, nekad već prosim kažu da mjesni odbori, odnosno građevine koje su vlasništvo mjesnih odbora, neće se moći prenamijeniti, neće moći zadovoljiti minimalno tehničke uvjete, gdje će ta djeca, pitaju se koliko je takvih prostora koji će se prenamijeniti u gradskih prostora, u dječje vrtiće, koliko će djece moći primiti, hoće li sva djeca biti, moći biti upisana. Ok, u redu. Znači ovako, prvo da podsjetimo javnost, dakle, o kakvoj se aktivnosti grada Zagreba radi. Mi smo kod donošenja proračuna za ovu godinu jednu stavku proračuna u visini od 25 milijuna kuna nazvali interventnom stavkom upravo za ovu svrhu, dakle za prenamjene prostora ili najam prostora, tako je definirana, s obzirom na činjenicu da projekti izgradnje vrtića ne mogu odgovoriti na povećanu potražnju za mjestima u vrlo kratkom roku. Uzevši to u obzir, dakle, organizirali smo u gradu Zagrebu koordinaciju koja se time bavi, kojom ja predsjedam, i napravili smo, izmapirali smo doista veliki broj prostora. Nisu zapravo prostori mjesta samouprave bili prvi koji su nam pali na pamet. Pogledali smo i mogućnosti vezane uz poslovne prostore u vlasništvu grada, stanove i tako dalje, no upravo propozicije državnog pedagoškog standarda koje spominjete odvode su nas u smjeru prostora mjesne samouprave. Naime, državni pedagoški standardi i njegovi propisi su dosta čvrsti oko veličine unutarnjeg prostora, isto tako veličine vanjskog prostora i činjenice da se vrtići moraju nalaziti u prizemlju i eventualno na prvome katu. I kad o tome razmišljate, onda je jasno zašto i stanovi i poslovni prostori su često premali, svakako nemaju zelenu površinu i tako dalje, dok recimo prostori mjesne samouprave upravo zadovoljavaju. Ne svi, naravno. Dakle, fokus našeg rada u mapiranju prostora bio je na onim četvrtima gdje očekujemo zapravo najveći povećani interes obzirom na, na korisnike mjere roditelj odgojitelj, to su Sesvete, Gornja i Donja Dubrava i Žitnja Pršćenica. I doista smo obišli jako veliki broj prostora mjesne samouprave i mislim da je važno reći da smo se sa predsjednicima gradskih četvrti našli još početkom ožujka na ovu temu, izložili im jasno što je plan i da je cilj 10 prostora definirati. Tražili smo ih također da iskažu slaganje ili neslaganje sa našim prijedlozima u smislu odabranih prostora i u većem dijelu mislim da smo se usuglasili. Oko nekih prostora postoji opet za grada Zagreba još da provjeri neke elemente vezano uz legalnost, potrebne dozvole i tako dalje. To je doista proces prenamjene koji osim dakle, fizičke prenamjene zahtjeva i uporabnu dozvolu, dakle, cijeli niz postupaka. Tako da ne bih rekla da smo 100% definirali sve prostore do sada, ali značajan dio jesmo i smatramo da s obzirom na činjenicu da mjesna samouprava ima doista veliki broj prostora u Zagrebu, da ako izdvojimo 7 ili 8 takvih lokacija koje imaju sve potrebne uvjete, dakle unutarnje i vanjske, koje zadovoljavaju uvjete da budu područni vrtići, da bi se moglo raditi o 500-tinjak novih mjesta u gradskim vrtićima ove pedagoške godine, koje smatramo da je važno i nadamo se da ćemo za to podršku dobiti.